Što je alergija na kikiriki maslac? Alergija na kikiriki maslac je reakcija koja se javlja kada izloženost maslacu od kikirikija ili kikiriki uzrokuje oslobađanje histamina u tijelu. Ovo izdanje može uzrokovati simptome alergije na kikiriki maslac kao što su osip, osip i svrbež. Osim toga, može doći do povraćanja, proljeva i grčeva u želucu. Iako su ti znakovi alergije na maslac od kikirikija općenito nisu teški, drugi simptomi alergije na kikiriki maslac mogu biti izuzetno teški. Netko tko ima alergiju na kikiriki maslac može doživjeti teško disanje, otežano disanje, kihanja i nazalne simptome. Osim toga, osjećaj vrtoglavice ili nesvjestice također su potencijalni simptomi alergije na kikiriki. Ljudi mogu biti tako alergični na kikiriki da i najmanji kontakt s kikirikijem može izazvati alergijsku reakciju. Općenito, alergija na maslac od kikirikija diagnosticira se tijekom djetinstva, ali se može razviti bilo kada tijekom života. Anafilaksa je teška, opasna po život reakcija koja može uzrokovati oticanje grla i otežano disanje. Osim toga, Tijekom anafilaktičke reakcije mogu se pojaviti nepravilnosti srca, dramatično niza krvni tlak i šok. Ljudi koji imaju alergiju na kikiriki maslac ponekad nose sa sobom epinefrin kako bi se suprotstavili alergiji na kikiriki. Ako se ti simptomi pojave, potrebna je hitna medicinska intervencija. Netko s alergijom na kikiriki maslac može iskusiti tešku reakciju kada je ljuska kikirikija dotaknuta, ili čak kada je prašina od kikirikija udahnuta alergija na maslac. Djeca s alergijom na maslac od kikirikija mogu čak reagirati ako pojedu ručak u istoj prostori i s djecom koja jedu maslac od kikirikija. U stvari Neke škole zahtijevaju da roditelji ne šalju ručkove ili grickalice u školu koji sadrže kikiriki maslac ili kikiriki, jer čak i maleni kontakt snu s proizvodom kikirikija može izazvati reakciju. Liječenje alergije na maslac od kikirikija uključuje uzimanje antihistaminika kako bi se smanjila količina histamina koji se oslobađa u krvotok. Općenito, Antihistaminici se uzimaju nakon što su se simptomi pojavili, tako da se može kontrolirati intenzitet i ozbiljnost simptoma. Jedini način da se izbjegnu simptomi je da se osigura da maslac od kikirikija ili bilo koji dijelovi kikirikija ne budu progutani ili udahnuti. Nesreće se mogu dogoditi čak i kod onih koji su marljivi u nastajanju da izbjegnu izloženost kikirikija. Za te ljude injekcijski epinefrin treba uvijek nositi. Osim toga, osobe s teškim alergijama na maslac od kikirikija mogu nositi na za identifikaciju medicinskog upozorenja kako bi obavijestili prvu osobu i medicinsko osoblje o njihovom stanju.